Ne znači potpredsjednik zajedništva jer nije županijskog vijeća, župan i to je naš savjetnik i župan. Dobro, fino. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. Dobrodošli. Doktor Ivo Sanat. Poštovani članovi Vladinog izaslanstva koji ste u pratnji gospodina predsjednika, Vaša ekscelencija, ambasador Republike Hrvatske u Bukureštu, gospodin Ivica Maštun, poštovani gosti Karaš-Sjelenske županije i svi što ste došli podijeliti s nama radost ovog posjeta. Čast mi je i presretan sam što mi je ukazana prilika zatražiti dozvolu da u ime Hrvatske zajednice u Rumunjskoj, u ime Karaševske općine, u ime sviju koji su ovdje nazočni na ovom velikom povijesnom trenutku za čitavu našu zajednicu, pa i u svoje osobno, da vam poželim, gospodine predsjedniče, i cijelom izaslanstvu dobro nam došli. Hrvatska vas zajednica srdačno pozdravlja. Ne mogu ispustiti priliku, a da vam se ne zahvalim, gospodine predsjedniče, na jako velikoj podršci koju ste nam osobno učinili u svojstvu ministra vanjskih poslova, poklanjanjem prvog računala kojim smo krenuli i prešli put do ovog trenutka. Preko vas se želimo zahvaliti Hrvatskoj, našoj matičnoj zemlji, koja nas je velikodušno prihvatila u svoje krilo i pružila nam ono što joj je bilo u mogućnosti. Molim vas, gospodine predsjedniče, i vašu pratnju da nam budete dragi gosti, te da se svi skupa osjećate kao svoji među svojim. Usudio bi se, dragi gospodine predsjedniče, da vas zamolim da u moje ime svih domaćina, ako ste voljni, reći nam nekoliko riječi. Hvala lijepa na ovim riječima dobrodošlice. Dame i gospodo, dragi mladi, draga djeco, zahvaljujem vam i ja osobno, a i u ime cijelog izaslanstva, svi mi zajedno na ovom toplom dočeku. I zaista, kao što je rekao profesor Radan, osjećamo se kao da smo došli kući. Osjećamo se među svojima, a ja se nadam da ste i vi nas tako primili kao svoje. Želim vam prije svega prenijeti pozdrave u ime Vlade Republike Hrvatske, ali i u ime hrvatskog naroda gdje god bio, jer mi smo svi, pripadamo istom nacionalnom korpusu. Vi ste danas građani Rumunjske i već je to stoljećima, jedne zemlje koja sa Hrvatskom ima prijateljske odnose. I mi, Rumunjska je učinila jedan veliki korak i na tome čestitamo što je ušla u Europsku uniju. To je cilj i u koji Hrvatska želi ostvariti. Mi smo dvije prijateljske zemlje, nema nikakvih otvorenih pitanja među nama i postoji visok stupanj prijateljstva između predsjednika, premijera, između dviju vlada, parlamenata, tako da postoji postoje svi uvjeti za nastavak te dobre suradnje između Hrvatske i Rumunjske. A u toj suradnji, u sklopu te suradnje, zaštita i napredovanje statusa nacionalnih manjina je iznimno važan. I zato sam ja radostan, ja sam nekoliko puta bio u Rumunjskoj, nisam uspio do danas doći posjetiti vas, doći u Karaševo i ovdje gdje su Hrvati već stoljećima, tako da, evo, Bogu hvala da mi se taj san ispunio. Drago mi je da smo i nastavit ćemo, da smo do sad pomagali
a i nastavit ćemo pomagati. To čini i rumunjska vlada, to će činiti i hrvatska vlada, još više nego do sada. U svakom slučaju, molim vas, prenesite svima vašima dragima, onima kod kuće koji nisu mogli doći, srdačne pozdrave i neka vas Bog čuva. Živjeli! Gospodine predsjedniče, dozvolite nam da dobrodošlicu vam izrazimo u pjesmi i plesu. Ajdemo dolje sad. Jako lijepo, pogledaj Bože. Hvala za sjednice, ja priznam. Ovo pa sjajno. Jako dobro. Odlično, ja sjajno. Inspiracija je malo bila naše dječnice, ja sam to vidio, one prostorije tamo, jako sam vidio. Sjajno. Ja sam pokušao imitirati. Izvanredno. Ja kažem da ćemo ti si očekivao da ovo nova zgrada. Da. Nekoliko mjeseci od na prošle godine. Da. Sjajno. To je ovo. To je mlade. Možemo sada, vidimo mogućnost da razgovorimo vas posebno. To je ovo. Sjajno. Hoće doći svi? Tu će doći svi, a mi ćemo ovdje uz njih.